Dobro večer, Lidija. Dobro večer, Ivana. Lidija nam pjeva još jednu divnu baladu. A imam jedan stih koji kaže: kada sklopim oči, život mi je lijep. Što bi značilo da voliš više balade ili brže pjesme? Znaš šta, volim sve pjesme ako su kvalitetne i dobre, tako da ne preferiram balade od bržih, nego samo da su dobre pjesme. Evo je odgovor pravog pjevača. Moram vam priznam da sam danas čula Lidiju u hotelu kako pjeva svoju pjesmu. Da li bi to malo podijelila sad i sa publikom? Sada. Pa evo, može, malo ide. Refren? Ajde, može. Kada sklopim oči, tada život mi je lijep. Ulazim u svoj svijet i polako nestajem. Važno mi je da čuda moja učinit sve. Ono lijepo što u zbilji mi nedostaje. Kada sklopim oči, tada sve zaboravim. Sad ti stalno vičeš tako. Ovo zaista zaslužuje jedan veliki aplauz. Kiša se zove pjesma, ali tako? Kompozitor Marko Tomasović, tekstopisac Mario Šimunović, autor aranžmana Aleksandar Valenčić, jel tako? Tako je. Sva imena sam dobro rekao, još tvoje, samo da izgovorim pogrešno. Lidija Bačić.